Naime, nakon što je umro Stjepan Tvrtko I, kraljstvo se našlo ispražnjeno. Glavni akteri su moćni feudalci kao što je Hrvoje Vučić Hrvatinić, Sanja Hranić, obitelji Radenovića, ima još tu nekih drugih. U principu oni se odlučuju ne za Tvrtkova najstarijeg sina Tvrtka II, nego se odlučuju za jednog člana obitelji Kotromanića, koji dakle po liniji seniorata bi mogao dakle doći na vladarsko prijestolje, to je Stjepan Dabiša, jedan u principu starac kojeg postavljaju na prijestolje. Međutim, on je toliko bio slab, a istovremeno bosansko plemstvo upleteno u borbe sa kraljem Žigmundom, tako da je 1393. Dabiša u principu izgubivši sraz sa Žigmundom pristao na vazalstvo ugarskoj kruni, što se naravno nije svidjelo bosanskom plemstvu, što je onda dodatno dakle zakompliciralo stvari u samom bosanskom kraljestvu. Njega će naslijediti Jelena Gruba, koja je bila žena Stjepana Dabiše, koja također se neće pokazati kao nekakav čvrsti vladar, i u tom trenutku u principu 1398. godine nakon krvog sabora križevačkog, Hrvoje Vučić Hrvatinić odlučuje postati najmlađeg sina Stjepana Tvrtka I, a to je dakle Stjepan Ostoja, odluče ga postaviti na prijestolje. On će figurirati sasvim dobro, vođen Hrvojevim idejama i napucima, figurirati kao bosanski kralj, Dubrovčani će se prema njemu odnositi prema kralju, međutim sa 1403. godinom, kada će se Ladislav Napuljski okruniti u Zadru za kralja Hrvatske, Ugarske, Dalmacije, a Hrvoje će naravno Vukić Hrvatinić biti jedan od glavnih aktera koji će ga i dovesti u Zadar i postaviti za kralja, u jednom trenutku Stjepan Ostoja će odlučiti preći na Žigmundovu stranu, očigledno vidjeći da mu izmiče vlast iz ruku jer je Hrvoje postao suviše moćan. Naravno, to se Hrvoju neće svidjeti nimalo, te će već iduće godine 1404. lijepo maknuti ga sa vlasti i postaviti Stjepana Tvrtka II. Žigmund i Hrvoje Vukčić Hrvatinić prvi će se puta izravno sukobiti 1398. Žigmund je imao itekakvih razloga za sukob. Novi bosanski kralj Stjepan Ostoja na prijestolje je došao jer su tako htjeli bosanski plemići. Nitko nije pitao za dopuštenje ugarsko-hrvatskog kralja. Ladislav, Žigmundov suparnik za krunu, imenovao je Hrvoja za svog namjesnika u Hrvatskoj. A i u Bosnu je po drugi puta provalila turska vojska. Prvi se put to dogodilo 1392. 6 godina nakon te provale, Mahmud Paša, sin Pašaita, zapovjednika predjela oko Lima, Zete i Morače, zaletio se u Bosnu. Ta je invazija oslabila položaj kraljice Jelene i pomogla u dolasku na vlast Stjepana Ostoje. Žigmund je namjeravao iskoristiti tu invaziju kako bi dobio izliku za napad na Hrvoja i njegove posjede. U Žigmundovom proglasu upućenom u Trogir piše: Znajte da smo dočuli iz vjerodostojna izvora da se vojvoda Hrvoje kao nevjernik vođen zločom izdajstva i smetnov suma nebrojena naša kraljevska dobročinstva pridružio društvu dušmana Krista na ime Turcima, te da je naumio svom snagom udariti i ratovati na vjerne nama i našoj svetoj kruni što borave u kraljevini Bosni. Ta je njegova nakana veoma pogibeljna ne samo nama i našim vjernim u Bosni, kao i našim kraljevinama Dalmaciji i Hrvatskoj, nego i samoj Bosni, koja je inače štit i obrana rečenih naših kraljevina protiv onih dušmana Kristovih. Stoga smo mi, pomoću Božje desnice, sabrali u našoj državi silnu vojsku, te odlučili s velikom silom za kratko vrijeme ući u kraljevinu Bosnu, da Hrvoja oružanom rukom odvratimo od drzovita izvođenja opake mu namjere, te da njegovu oholost kosom strogosti posiječemo. Pohod nije uspio, kosa strogosti nije ništa odsjekla. Dapače, Hrvoje je nakon tog pohoda provalio u župu Dubica i pripojio ju svojim donjim krajima. Na osnovu onog što je dakle prije svega ostalo sačuvano u dubrovačkim zapisima, to je zapisima dubrovačkih poklesara, vrlo se jasno vidi da on samostalno vlada, da je on maltene kralj, gotovo pa kralj, i donekle ga se može usporediti sa jednim s njegovim predstavnikom s kojim on u principu i dalekom, neko dalekom je i srodstvu, to jest to su bribirski krezovi i Pavao Šubić Bribirski, ono što bi se u engleskoj historiografiji nazvalo Kingmaker. O njegovom izgledu se vrlo malo zna, ali se može pretpostaviti na osnovu slikarija koje su nam sačuvane u onom poznatom Hrvojem misalu, koji zanimljivo ne nalazi se niti u Bosni niti u Hrvatskoj, nego se nalazi u dakle Turskoj, ako se ne varam, u jednom od arhiva u Ankari. On je prikazan kao
po svim zapadnim manirama, dakle u sjajnom oklopu prikazan je bijeli, ali to je vjerojatno dakle, nekakva srebrna boja sa crvenom kapom, ima dugačku lansetu u ruci na propinjućem konju. Što govori da je u principu on sam sebe doživljavao kao zapadnog sjajnog viteza velmožu. On je sam, to se može indirektno iščitati dakle, iz poslanstva, ima organiziranu svoju diplomatsku službu, organiziranu svoju upravu na čitavom tom području koje se u principu ne samo na donjim krajima, nego se protezalo, budući da je on i ban Hrvatske, to je potkralj Hrvatske Dalmacije, protezalo na čitavo Hrvatsko-Dalmatinsko kraljevstvo tog razdoblja. Čak dugo vremena vidi se recimo iz jednog poslanstva Dubrovačkog iz 1404. otprilike, kada dolazi do smjene između Stjepana Ostoje i tvrtka drugoga, Dubrovački poglisari njega nazivaju kraljem Bosne. Zato što nisu bili sigurni, oni su bili sigurni da je on apsolutni vladar tog prostora. E sad, da li će on sebe postaviti za kralja nakon što je maknuo Stjepana Ostoju ili će postaviti neko drugo, nisu bili apsolutno sigurni, pa su oni njega za svaki slučaj nazvali kraljem, što donekle govori u principu o slavi i moći i sjaju tog, dakle, hrvatsko-bosanskog velmoža. Godine 1401. protiv Žigmunda su se opet pobunili plemići. Skupina pobunjenika, predvođena Detrikom Bubekom, ušla je u kraljevski dvor i uhitila kralja i odvela ga u tamnicu. Žigmund nije dugo ostao u zarobljeništu. Oslobodio ga je njegov ban Nikola Gorjanski. Nakon što je oslobođen, Žigmund je otišao u Češku kako bi zavladao tom zemljom. Svog brata Vaclava, koji do tada vladao Češkom, zatočio u tamnicu. Onda se Žigmund oženio za devetogodišnju Barbaru, kćerku Hermana II. Celskog. Do ženitbe je došlo i navodno zbog toga da bi se prekinule priče o Žigmundovom razvratnom životu. Onda je on izabrao za svog nasljednika Habsburgovca Albrehta IV., inače svog nećaka, i prisilio je plemiće da ga priznaju za njegovog nasljednika. To je samo bio povod za novu pobunu. Pobunjenici su u Zadru 1403. za ugarsko-hrvatskog kralja okrunili Ladislava Napulskog. Navodno se odmah nakon krunidbe pročula vijest da Ladislav namjerava prodati Dalmaciju. Vjekoslav Klajić u povijesti Hrvata piše: dana 2. prosinca 1403. pisao je kralj Sigismund iz Višegrada Mletačkoj Republici pismo u kojemu joj ovako poručuje: čuli smo, doduše iz nesigurna izvora, da kralj Ladislav nastoji dio Dalmacije vašemu gospodstvu predati pod stanovitim uvjetima. Ne možemo predmijevati da i vi o tome radite, jer vjerujemo da vi ne možete ništa htjeti što bi bilo protiv prava. A bilo bi zaista nepravedno i bez ikakva zakonita razloga kad bi pogazili uvjete mira, koji naročito određuje da se vi ni jednim slučajem ni prigodom nikako ne smijete pačati u pokrajinu Dalmaciju. Osim toga, znadete da kralj Ladislav nije pravi vlasnik i gospodar Dalmacije, nego prije provalnik, budući da Dalmacija po pravu pripada kruni Ugarskoj, a tu mi krunu po Bogu zakonito posjedujemo. Mletačka republika nije marila je li Ladislav zakonit nasljednik Dalmacije ili nije. Ladislav je s njom 1409. sklopio posao. Prodao je prava na Dalmaciju. I sve te zbrke korist je izvukao naravno Hrvoje Hučić Hrvatinić.